što se za sada zna? Prije svega ja bih izrazio sućut obiteljima ubijenih žena. Osobno nas i kao građane, ali i kao profesionalce pogađa kad se dogodi ubojstvo u obitelji, a u jednom slučaju se dogodilo ubojstvo u obitelji, jer obitelj bi trebala biti mjesto gdje se osoba, žena, osjeća najsigurnije. Ja vam u ovom trenutku, osim da je jedno djelo, u jednom dijelu se radi o ubojstvu u obitelji, što se tiče drugoga, i da je počinitelj priveden. A što se tiče drugog dijela, tu još uvijek nemamo neka konkretnija saznanja. Međutim, za sad se ne dovodi u vezu sa nasiljem, odnosno ubojstvom od bliskog partnera, odnosno člana obitelji, ali izvidi su u tijeku.